Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Artistreu koje donosimo. U povijesnom i pomorskom muzeju Istre na Pulskom kaštelu predstavljena knjiga Povijest Pazinske knježije na temelju isprava znamenitog talijanskog i istarskog povjesničara Camilla De Franceschia. U Muzeju suvremene umjetnosti Istre otvorena izložba mladih umjetnika Zlatna lubenica. A u rotondi Pazinskog kaštela nedavno je otvorena izložba autora i ilustratora Zdenka Bašića pod nazivom Čarobna Istra, skrivene tajne istarskih gradina. Više o najavljenom u minutama koje slijede. U povijesnom i pomorskom muzeju Istre na Pulskom kaštelu prošloga je tjedna predstavljena knjiga Povijest Pazinske knježije na temelju isprava. Radi se o nezaobilaznom dijelu istarske historiografije znamenitog talijanskog i istarskog povjesničara Camilla De Franceschia. Dijelo je izvorno objavljeno 1964. godine na talijanskom jeziku, a sada se prvi put donosi na hrvatskom u prijevodu doktora Roberta Matijašića i doktorice Klare Buršić-Matijašić. Odgovornost je bila tim veća jer se radi o povijesnom dijelu bez velikih pjesničkih sloboda, ali kako je u predgovoru napisao Carlo De Franceschi u Veneciji 63. godine, velike ljubavi koju smo svi mi u obitelji prema zavičaju iskazivali, završen citat. Druga značajna činjenica bila je da, s obzirom da sam diplomirala talijanski jezik i književnost, a moj profesor stare talijanske književnosti bio je vrsni prevoditelj Frano Čale, osjećala sam veliku odgovornost prema pristupu tekstu. Bilo je zahtjevno, ali i zanimljivo, ponajprije u dijelu gdje se dotiče lokaliteta, prapovijesti, antike, srednje vijeka. Bilo je to putovanje Istrom kroz njenu povijest i njene krajolike. Ovim našim prijevodom Storie documentata della Contea di Pisino nastojali smo biti što bliži originalu, opet u duhu hrvatskog jezika. Nadamo se da smo u tome i uspjeli i velika hvala svima od izdavača, preko vas koji ste večeras nas počastili vašom nazočnošću. Zahvaljujem još jednom na pažnji. Robert Matijašić govorio o životopisu Camilla De Franceschia, koji je rođen 1868. u Poreču, a školovao se u Trstu i Pazinu, gdje je završio nautičku i trgovačku akademiju. Njegova obitelj iz Karnije dolazi u središnju Istru u 17. stoljeću, gdje se nastanjuju u Gologorici. Miroslav Bertoša je za historiografski rad Camilla De Franceschia napisao da je, citiram, preuzeo erudicijski pristup istraživanju povijesnih pojavnosti, ali i tada modernu kritičko-filološku metodu, krenovši znatno dalje od dvojice također samoukih pisaca prvih cjelovitih prikaza istarske prošlosti, svojega oca Karla i Karla Kombija. U doba talijanske vladavine talijanski duh jače se osjećao i u radovima s povijesnom tematikom. Već sa prvim objavljenim naslovljenim I Castelli della Val d'Arsa, tekst je objavljen u Atie Memorie della Società Istriana di Archeologia e Storia Patria 1898. godine, dakle to su neki počeci njegovog historiografskog publicističkog djelovanja. Tim prvim objavljenim važnim radom najavio je svoje zanimanje za srednjovjekovnu povijest središnje Istre i to je okrunio sintezom koju danas predstavljamo u hrvatskom prijevodu. Ali pisao je u drugim temama. Pisao je o obitelji Kastropola, o stanovnicima Južne Istre i o čitavom nizu drugih važnih tema. Pulu je napustio kad je imao 75 godina, dakle 43. u jeku drugoga svjetskog rata. I do tada je već bio prikupio znatnu građu o povijesti Pazinske knježije, napisao je dio teksta, ali dovršavao ju je u Veneciji uz pomoć sina Karla, koji je i on se poslije toga i prije toga bavio historiografijom kao amater. Karlo Mlađi naveden je i u incipitu ove knjige, jer u stvari ovu knjigu je priredio sin Karlo. Dijelo je podijeljeno u 7 poglavlja: politička povijest, uprava, gospodarstvo i statistika, utvrda, uljudba i kultura, kašteli i gospoštije, crkvene ustanove, kojima autor na sveobuhvatan način zaokružio cjelinu u zemljopisnom i vremenskom razmatranju. I na samom kraju objelodanio je 57 izvornih isprava koje obasižu razdoblje od 1238. do 1636. godine, nasloviši taj dio kao dodatak isprave. Prvi dio
Obasiže stranice od 13. do 94. zapravo govori o političkoj povijesti knežije, govori o njezinu nastanku, počevši zapravo o prvom spomenu mjesta Pazin kao kastruma. Jedna od glavnih odlika ovoga dijela je, kako je istaknuto na predstavljanju, dokumentarnost koja se temelji na izvorima, jer je autor u pripremanju i pisanju teksta svojedobno koristio ogromnu građu iz arhiva na području Istre, u Trstu i Beču. Čitati tu knjigu, to je čitanje romana o Istri, jednog teškog, jednog mučnog romana sa svim tim ratnim situacijama koje su bile. Naglašavam, i to mi je također bilo važno, u jednom momentu je rekao Miro Bertoša, ne znam njemački, ali nam je dao Mletačku Istru, Istra doba Venecije, a Camillo de Franceschi nam je dao, ne iz istog vremena, ali nam je svejedno dao jednu sliku unutarnje Istre, i tako sa ta dva dijela dobijamo nekakvu cjelinu, iako i jedan i drugi govore i o Uskočkom ratu i o nekim sličnim situacijama iz tog razdoblja. Povijest Pazinske knežije na temelju isprava Camilla de Franceschi urednički i grafički bila priređena u okviru rada zavičajne naklade Žakan Juri kao jedno od kapitalnih ostvarenja istarske historiografije prije prenošenja nakladničkih prava na ediciju Povijest Istre na renomiranu pazinsku izdavačku kuću Josip Turčinović, čiji je predstavnik velečasni Ilija Jakovljević istaknuo kako je ovo djelo važno za daljnje proučavanje istarske povijesti. Drago mi je da je naša izdavačka kuća, evo Josip Turčinović, koja nosi ime po velikome profesoru, nositelju drugog Vatikanskog koncila u Jugoslaviji, tadašnjoj u Hrvatskoj, evo da je nastavila ovo djelo koje je započeto, oživljavanje, prevođenje, predstavljanje tako bogate naše povijesti koju imamo, a koju dovoljno ne poznajemo. Od prvotne ideje za prevođenjem de Franceschijevog dijela pa do samog tiskanja knjige na hrvatskom jeziku prošlo je 20 godina, na što je uticao splet posebnih okolnosti. Realizaciju ovog nakladničkog projekta financijski su poduprli Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa, Upravni odjel za kulturu i zavičajnost Istarske županije te grad Pula. Kao i cijela kolana Povijest Istre, ovaj niz vrlo vrijednih knjiga, stvarao se dugo, čuli smo u prosjeku svaka knjiga 4 godine, ali evo dobili smo i Camilla de Franceschija, jednog od onih povjesničara koji su naravno pisali u duhu svog vremena, koji su pisali povijest onako kako su je oni vidjeli. Svih ovih 7 dijela su zapravo iznimno vrijedni upravo zato što donose povijesne izvore, a povijesne izvore naravno svaki povjesničar tumači kako želi. Ali jedna cjelina o tome kako se Istra razvijala od antike do srednjeg vijeka iskazana je u ovom ciklusu i zato smo izuzetno zadovoljni što smo ga mogli potpomoći. Čuli smo da su i vrlo čitane ove knjige i tražene po cijeloj Hrvatskoj. Upravo tako, one su, koliko smo upoznati, i ispitna literatura na nekim fakultetima. U mnogim knjižnicama su iz niza razloga nestale, znači da ih ljudi očito čitaju, cijene, vole ponekad i zadržati kod kuće, i to je još jedan razlog upravo da se takve knjige tiskaju. Knjiga se na predstavljanju mogla kupiti po promotivnoj cijeni od 30 eura. U organizaciji pulske udruge Metamedi u Muzeju suvremene umjetnosti Istre u Puli krajem prošloga tjedna otvorena je izložba finalista nagrade za mlade umjetnike 8. izdanja Zlatna lubenica. Žiri u sastavu Oleg Šuran, Olga Majcen-Lin, Ketri Miličević-Miošek i Branimir Štivić, prošlogodišnji pobjednik Zlatne lubenice, izabrao finaliste koji su sa svojim radovima obradili temu o pričama i stvarima, a to su Dora Ramljak, Sanda Črnelč, Žiao Guao, Nikolina Kuzmić, Antonija Magdić, Luka Mahmuljin-Udovičić, Manuela Pauk i Petar Vranjković. Ovogodišnju temu izložbe osmislila je i koncipirala Marijeta Bradić iz udruge Metamedi. Pošli smo od jedne ideje da pokušamo preispitati jedan svjetonazor koji je duboko ukorijenjen i jako dugo prisutan u zapadnoj filozofiji i kulturi uopće, a to je ideja da je ljudska subjektivnost, odnosno čovjek, jedan entitet koji je odvojen od njegova življenog okoliša i to posebice od
materije, od onog neživog i od onog anorganskog. U posljednjih nekoliko desetljeća taj se svjetonazor sve više počeo dovoditi u pitanje, i to u području znanosti, filozofije i umjetnosti, i pokušava se sve više ukazati na načine na koje su prepleteni materijalno i ljudsko, dakle živo i neživo. Svih ovih 8 radova večeras se na različite načine i kroz različite pristupe bavi ovom temom i svi zajedno u svojoj ukupnosti pokušavaju odgovoriti na pitanje koje to priče pripovijedaju stvari o nama i koje priče pripovijedamo mi o stvarima. Prije svega, evo, želim čestitati Marijeti, jer je Marijeta vrlo mlada osoba i ostala sam zadivljena, moram reći, način na koji je pristupila i tumačenju teme i zapravo praćenju, kako bi rekla, konstruiranju cijele ove priče koja je ispala vrlo, vrlo, vrlo dobra. Prema riječima predsjednika udruge Metamedi, odaziv na izložbu bio je dobar, te se prijavilo 30 mladih autora. Mi smo više nego zadovoljni, pogotovo zbog suradnje sa muzejem, s obzirom da u ovom prostoru koji je i većih dimenzija, radovi nekako više dišu, dolaze više do izražaja i podigli su samu manifestaciju na jednu novu razinu. Na otvorenju je proglašen i najbolji rad, a to je Quicksilver, valute zatvorenog kruga, ovogodišnje pobjednice Dore Ramljak, mlade pulske autorice koja se školovala za fotografiju i dizajn u Amsterdamu. To je istraživanje koje je krenulo sa istraživanjem autoimunih bolesti i proširilo se praktički na istraživanje koncepta autoimunosti u političkim sferama i kako praktički politička tijela odbijaju sve nepoznanice koje im nisu, ne doprinose ničemu. I uglavnom, kroz cijeli taj nekakvu priču proširila sam prema istraživanju teških metala, njihovom utjecaju na razvoj autoimunih bolesti i kako se mi nalazimo u Puli, i ja sam iz Pule. Nekako sam se usmjerila prema tome da promatram kako se ti teški metali nalaze u našem okolišu i hrani koju konzumiramo. I evo, to se nekako proširilo i prema ribarstvu, cijelom odnosu između industrije i malog obrtništva prema prirodi. Dora je na ovom projektu radila 6 mjeseci i koristit će se i modernom tehnologijom uz poruku. Jedan dio ovog rada se nastavlja u razvoj bioreaktora u kojima alge praktički produciraju energiju, i to je energija koja je obnovljiva, i ta energija praktički omogućava da se ti mali mikroprocesori s kojima sam također radila dobivaju snagu. I ne znam, nekako kroz sve ovo što i promatram i kroz cijele političke slike kroz koje prolazim, uvijek se nekako vraćam prema tome da želim tehnologiju što više privatizirati i da, da nam bude više kao nekakav, ajmo reći, kao pomoć, ne kao nešto što će nam konstantno odmagati ili služiti kontra nas. Pobjeda na Zlatnoj Lubenici druga je umjetnička nagrada, a prvo je dobila samo dan ranije u Beogradu na festivalu za mlade dizajnere Mikser. Županijski pročelnik za kulturu i zavičajnost Vladimir Torbica istaknuo je da Istarska županija kroz plan razvoja kulture u idućem razdoblju ima 2 prioriteta. Jedan prioritet su mladi, bilo da su to umjetnici, publika, kritičari. Drugi prioritet je upravo suradnja između institucija i van institucionalne kulture. Tako da mi je posebno drago što je to suradnja ovdje i ostvarena. Ono što bih želio najaviti, tiče se vas mladih umjetnika, ali i vaših mentora, je da ćemo u narednih 30 dana objaviti još jedan natječaj gdje ćemo pratiti mladog umjetnika s mentorom kroz godinu dana u njegovom radu. Tako da vjerujem da će se možda neko od ovih
mladih umjetnika koji danas ovdje izlažu, naći za shodno da se prijavi na taj natječaj. I za kraj, ja naravno nisam stručnjak za suvremenu umjetnost, ali me uvijek veseli vidjeti na koji način današnji mladi drugačije od nas doživljavaju umjetnost. Dvije stvari su me odmah, kako bih rekao, otvorile oči, a to je da muzej od zadnjeg mog ulaska ovdje do sada vidim da raste, da je to pljesak s vama. A drugo, da je to okrenuto mladima. Investiranje u mlade, to je najljepše i najbolje, to investiramo i u našu budućnost. Izložba 8. izdanja Zlatne lubenice ostaje otvorena do 19. svibnja i može se razgledati svakim danom osim ponedjeljka i blagdana od 10 do 20 sati. U rotondi Pazinskog kaštela nedavno je otvorena izložba autora i ilustratora Zdenka Bašića pod nazivom Čarobna Istra, skrivene tajne istarskih gradina. Radi se o ilustracijama iz njegove istoimene knjige koja je originalan spoj priča o 11 istarskih kaštela, isto toliko starih istarskih predaja i priča o mitološkim stvorenjima, o vilama, štrigama i štrigunima, divovima, vukodlacima, krsnicima, o orku, mori, duhovini, macmoličima i švaržićima, koji jednako kao i materijalna baština čuvaju povijest i tradiciju istarskog poluotoka. Uvodno je o izložbi govorila ravnateljica Etnografskog muzeja Istre, koji je organizator izložbe. Zdenko Bašić je u svojoj knjizi U kaštele smjestio mitska, narodna bića iz Istre, i na taj način kroz tekst i ilustracije dao živost kroz priču. A nas je zainteresirao za povijest uspavanim ili neuspavanim ljepotanima, istarskim dvorcima, odnosno kaštelima. Zdenko je moćan i vrsni umjetnik i vrlo uspješan interpretator Istre. Kroz svoju naraciju ohrabruje naše narodne mitske junake i junakinje da krenu u daljnje avanture, u najrazličitije životne ili mrtve sudbine, oblači ih u nova ruha, ide u korak s vremenom. I ni nam pomoći. Svi su oni, uz pomoć Zdenka, ovdje oko nas. I hvala mu na tome. Ravnateljica muzeja grada Pazina osvrnula se na likovnost Bašićevih ilustracija. Zdenko na sebi svojstven način spaja tradicionalno na ilustracijama u smislu perspektive koja je, možemo reći, gotovo pa klasična renesansna perspektiva. Koristi sfumato koji je isto jedna tehnika zapravo više svojstvena klasičnim umjetnicima. Ali suvremena tehnologija je tako da taj sfumato izvlači u prvi plan i stvara još mističniju atmosferu njegovih ilustracija. S druge strane, spaja dva veoma važna aspekta kulturne baštine Istarskog poluotoka, materijalni i nematerijalni. Zdenko je spajanjem materijalne i nematerijalne baštine zapravo ih doveo na jednaku razinu, u isti kontekst, i zapravo nas na neki način, stvarajući tu cjelinu, zadužio da ih na taj način, kao cjelinu, čuvamo i dalje, interpretiramo i štitimo. O samoj knjizi govorila je voditeljica kuće za pisce Hiže od Besid, pritomu istaknuši. Knjigu se do sad u medijima nazivalo slikovnicom i da, možda ovako izgledom ona i privlači i izaziva, da kažemo, da je to slikovnica, međutim, ja bih nekako ipak rekla da je ovo ilustrirana zbirka priča, jer donosi priče o 11 istarskih kaštela, a vjerujem da bi svaki kaštel bio materijal da bude zasebna slikovnica za sebe, tako da možda neki budući projekt da stvarimo ideje. 11 priča o 11 kaštela, knjiga koja izaziva na više čitanja, na više struko čitanje i koja se zapravo čita minimalno na tri razine. Prva razina je čitanje ilustracija koje nas okružuju i čitanje ilustracija na prvi dojam, a koje zatim u sebe poziva, kao što su moje prethodnice rekle, koje poziva i koje nas uvlači da je čitamo detaljnije tu priču. Zdenko Bašić rođen je u Zagrebu, gdje je završio školu primijenjene umjetnosti i dizajna, odjel grafičkog dizajna. Diplomirao je na odsjeku za animirani film i nove medije na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu 2005. godine.
Uz animirani film i režiju bavi se ilustracijom, te je dosad ilustrirao nekoliko autorskih knjiga za koje dobiva mnoga priznanja. Sve ilustracije izlože na nekoliko samostalnih i grupnih izložbi u zemlji i svijetu. Za Čarobnu Istru je istaknuo. Cijeli projekt bio vrlo dobro pripremljen, tu je već bila jedna velika povijesno istraživanje, u konačnici jako puno evo, u Istri etnologa koji su se bavili tom temom, a onda sam ja tu, evo opet možda imam sreću što mogu biti umjetnik, što nisam znanstvenik pa ne moram ovoga raditi u okvirima tim koje mora etnologija ili povijest, pa si mogu dopustiti onda malo te slobode ovoga, evo to, da može Dragonja doći u sadašnjost, da može doći u Orhovu Momjan. Bazirali smo se tu kad smo birali otprilike da smještamo biće u regiju, jer teško je stvarno smjestiti sva bića na određenu lokaciju ili kaštel, ali smo se nekak sam se vodio opet nekakvim svojim nahođenjem da biram regiju. Evo, Macić je uvijek nekakva ta istočna Istra, Učka, pa Kvarner, jer se sličan se pojavljuje i na Kvarneru i na Cresu i ovoga, na otocima, pa smo ga onda tu smjestili, a Labin, evo, nije daleko. Najbliže moguće, da. Meni je to bilo jedno veselje raditi, pogotovo što Istarska županija to stvarno evo, poduprla i fascinantno je zapravo taj cijeli projekt u konačnici kad se i vide ti kašteli koji danas se stvarno mogu vidjeti, gdje se može prošetati, gdje se neće nešto srušiti na vas i gdje oni dobivaju nekakav svoj dignitet u odnosu na ostatak Hrvatske i znamo kako smo bogata zemlja, ne samo narodnom predajom, nego i tim dvorcima i kaštelima izvan Istre koji stvarno propadaju i potpuno su nevidljivi i zaboravljeni. Tako da mi je drago da možda evo s ovom knjigom uspijemo progovoriti s nekakvim novim generacijama koji će možda u tome vidjeti nekakvu evo ga, novu vrijednost i nastavi dalje. Evo vidim neke tu koji su već bili u nekim mojim školama mitologije i znam da znaju o čem pričam i to mi je drago vidjeti ovoga, da te priče mogu živjeti dalje. Izložba i predstavljanje knjige zajednički su projekt Etnografskog muzeja Istre, Muzeja grada Pazina i Pazinske gradske knjižnice. Pročelnik Torbica na predstavljanju je istaknuo da je ovo jedan od rijetkih projekata koji nije bio skup, a imao je povratno najveći odjek u posljednjih nekoliko desetljeća. Posljednji dio, kako bi rekli, šlag na torti tog projekta je upravo ova izložba, upravo ova knjiga. Ja isto ne nazivam slikovnicom jer to je stvarno knjiga, imat ćete priliku vidjeti, koja pokazuje na koji način smo pokušali spojiti koliko je to moguće mrtvo i nemrtvo, ili ti bolje rečeno kamen i pripovjedanje. Mi smo svi svjesni da kamen možemo sačuvati, da ćemo kaštele obnoviti, ali ako izgubimo priče, ako izgubimo duh, ako izgubimo dijalekt, to je vrlo teško spasiti. Zbog toga možemo biti vrlo zahvalni Zdenku, koji je prihvatio nakon vrlo minucioznog istraživanja, ali o tome će on nešto više reći, napraviti sve ovo što vidite i ono što se nalazi u knjizi. I možemo zahvaliti Sandri, jer da nije bilo Sandre Ilić, koja je prepoznala vrijednost, koja je odradila cijeli projekt, mi danas ovdje vjerojatno ne bi stajali. Jer znate, iza svakog projekta, koliko god on bio dobar, uvijek mora biti nekakav duh, neka duša. A ovaj projekt je uspio zato što ima dvije duše, Sandru i Zdenka. Brojni posjetitelji imali su tako priliku vidjeti i uživati u jednoj posebnoj i originalnoj izložbi koja je ispunjena čarolijom skrivenih tajni istarskih kaštela, a koja u Pazinskom kaštelu ostaje otvorena do 20. svibnja. Bilo to sve za večeras, poštovani gledatelji. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu www.tvnova.hr. A mi se u novom izdanju Art Istre vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri uz naš program.